Naša zahvala jeseni, programski i dakle, rekli bismo jedna lijepa tradicionalna manifestacija kojom slavimo zapravo sve ono što jesen daje. Ove godine, dakle petak, subota i nedjelja od 4. do 6. listopada ovdje na Trgu Antuna Mihanovića, naše posjetitelji očekuju jedan raznolik i bogat program u poslijepodnevnim satima i u subotu i nedjelju od 15 pa negdje tamo do 18 i 18.30 u društvu smo brojnih kulturnih amatera. Mislimo da je to lijepa tradicija naše manifestacije koja pruža priliku i kulturnim amaterima iz našeg kraja, ali i našim gostima, da se predstave mnogobrojnoj publici, a na jedan način zapravo čuvamo tradiciju i pokazujemo sve ono što je Zagorje, ali i različiti drugih hrvatskih krajevi bilo nekada. Uz to, naravno, tu je i vrlo lijepi program za djecu u našem art parkiću, zahvaljujući prije svega odgojiteljicama našeg dječjeg vrtića. Tradicijski sajam sa otprilike 40 izlagača domaćih autohtonih proizvoda, proizvoda s naših OPG-ova, tradicijskih zanata, ali i brojnih hobista koje podupiremo da eto, u ta dva dana pokažu ono što su radili tijekom godine. Ovu jesensku priču već tradicionalno, znači, krećemo tu sa događanjem u Klanjcu, međutim nastavak ove godine smo dogovorili od već poznate biciklijade koja nam se odvijala jedan duži niz godina ovdje u Klanjcu, prebacili smo na malo širu priču. Turistička zajednica Biser Zagorja, kao što znate, pokriva područje Tuklja, Klanjca i Velikog Trgovišća, tako da nam je ovogodišnja biciklijada usmjerena na susjedno područje općine Veliko Trgovišće i odvija se 12.10. znači sljedeću subotu, kao nastavak ove priče, u stvari pod nazivom Otkrite Biser Zagorja, jedan program koji smo ove godine krenuli na početku u 3. mjesecu sa Walk and Wine turom baš ovdje u Klanjcu uz obilazak klanječkih vinara. Sama biciklijada predviđena je u dvije kategorije, kao obiteljska i rekreativna tura. Kraća ide na 8 km, duža na 21 km. Mogući su svi, nije pretjerano zahtjevna. Naravno, obilazimo brojne vinare i onu jednu novu lokaciju koju smo uredili, Vidikovac Oči Zagorja u Mrzlom polju pokraj Vile Koline. To je četvrti, u stvari peti Vidikovac koji ureže na našem području, a mogu reći da ove godine završavamo sa uređenjem još tri. Pozivam vas da se nam pridružite i sljedeći vikend na zahvalama jeseni. Uz ovo sve kad je Snježana ispričala o zahvalama jeseni, ova tri dana kad se bo događalo tu na našem području, ja moram reći da imamo još jednu manifestaciju ili jedan projekat, a to je projekat u sklopu Bratimljenja gradova, kada ćemo u sklopu te zahvale jeseni biti nam prisutno 16 partnera iz 13 europskih zemalja. Ove godine je to Bratimljenje gradova koje smo prijavili Europskoj komisiji u Bruxelles, gdje smo prošli normalno po, ne znam, 10. puta u vrlo kratkom vremenu i po tome smo jedni od rekordera u Republici Hrvatskoj. Imamo pod radnim naslovom Budi pozitivan, budućnost Europe je u tvojim rukama. I kroz nekoliko panela, kroz nekoliko rasprava u ova tri dana ćemo i predstavnici iz drugih europskih zemalja, od Španjolske pa sve dole do Grčke i Cipra i ovih istočnih zemalja, Poljske, Češke, Slovačke, Srbije, i da ne nabrajam, nekoga sam sigurno uvijek zaboravio, raspraviti na neki način kakva je budućnost Europe, jer Europa je u našim rukama. Za nas Klanjčane je to jedan poseban doživljaj i jedan poseban vikend, jer zapravo ova manifestacija je krenula kao manifestacija u kojoj se okupljaju Klanjčani. Nakon toga smo rekli, ako je ovo samo za Klanjčane, onda nam je to preveliko za organizirati. A ako je za i strane goste i goste izvana, onda je premalo. I onda smo se odlučili, koji uvijek u Klanjcu, da idemo na veče, jel? A nakon toga je to sa nekakvog regionalnog događaja preraslo u pravi europski događaj. I čestitka Zlatku i Snježani na
upornosti i na viziji projekta Evropa za građane, jer oni ne samo da ovdje u Klanjec nam dolaze po tom programu ljudi iz evropskih zemalja, nego dolaze nam i zemalja koji bi htjeli postati dio Evrope i na taj način njima zapravo omogućujemo da ih upoznajemo sa institucijama evropskim i sa načinom i sa procedurom kroz koju smo mi morali proći da bi postali ravnopravna članica Evropske unije, i to je za zemlje koje nisu članica jedno ogromno, ogromno iskustvo i u krajnjoj liniji i privilegij. Biće tu od europarlamentaraca koji će biti na panelima i vršiti neka predavanja, a bit će vrlo interesantno čuti i kakva su iskustva i Španjolske, i Grčke, i Cipra, Rumunjske, Bugarske, ali naravno kako na to gledaju na Evropu i oni koji bi željeli postati sastavni dio Evrope, barem građani iz kojih oni dolaze kao Srbija, ako to već nacionalna politika ne prati. Ali ono što je najbitnije od svega, da ćemo to imati kulturno-umjetnička društva iz svih tih zemalja i da će ovdje biti jedna zapravo prekrasna kulisa. Ono što mi već unaprijed znamo, da su svi kapaciteti za Klanjičku jesen u okolici popunjeni i da ljudi iz pojedinih krajeva Hrvatske dolaze ciljano baš na Klanjičke jeseni. I to je zapravo što mi kroz prizmu turističke zajednice Krapinsko-zagorske županije zapravo i želimo, da nam te manifestacije bude dodatna ponuda našim hotelima, našim toplicama za njihove goste. Naravno, kao i sudomaćin ovog događaja, pozivam sve drage ljude, sve ljude dobre volje da nam se pridruže petak i subotu u nedjelju na ovom našem Klanjičkom trgu. I ljudi me pitaju, zakaj 5 godina nisam bil na moru, nemam potrebe piti kavu na moru, dovoljno da sjedite tamo na terasu i da gledate crkvu, ovo je naš Klanječki park, naše te fasade i priče koje se ovdje pričaju, i mora nam ne treba. Tako da poziv svima da dođu, da osjete malo ovaj dašak našeg Klanječkog duha, naše sadašnjosti i prošlosti, i vjerujem da će svi iz Klanjica otići puna srca kao uvijek. Oni koji nam jednom dođu u Klanjic uvijek nam se vrate u Klanjic, i vjerujem da će tako biti i ovog puta.